Leutar se 16. ožujka 1999. u službenom automobilu vozio na posao, kada je u 7:50 sati ujutro u sarajevskom naselju Ciglane eksplodirala eksplozivna naprava koja se nalazila u njegovom vozilu. U automobilu je bio i vozač Željko Ćosić, koji je preživio. Iako je prošlo 18 godina, ubojice nalogodavci atentata na Jozu Leutara još nisu otkriveni, iako su u istrazi sudjelovali i stručnjaci iz FBI-a. Bit je i u suština tko je naredu dao, a izvršitelja je lako naći pod prati i taj će ubojica biti, jer ubojice su hohštapleri i ne zna. To je bit. Ja bi zamolila vlast, a zna se tko je na vlasti. Zamolila sam svake godine i više neću nijedni, samo tko je naredu da znaju, ali nisu voljni. Ove suze koje mi sad dođu u oči, to su suze koje su tuga i za ovim što je se desilo, pogotovo za onim što se kasnije desilo. Ono što se kasnije desilo je duplo teže i bolnije nego ovo. Jer živjeti na prostoru gdje se mogu ovakve stvari zataškavati i ovo dešavati, to nije problem za Željka. To je problem i za vas sve nas ovdje. I ja vas uvjeravam, dok god se ovaj zločin ne otkrije, odnosno ne pozatvaraju, već poznati izvršioci, ovi znaju gore, svi, i nalogodavci izvršioci, mi ćemo živjeti, svaki narod ovo drža u tuzi. Pa mislim, jasno je na cijelom pučanstvu u Bosni i Hercegovini da istraga je prvo išla u jednom krivom smjeru koji je usmjerena iz nama nepoznatih razloga i da počinitelji nisu nikad otkriveni, da je to tužna scena, i mi tražimo od institucija Bosne i Hercegovine i tužiteljstva da to pokrenu i da se pronađe krivac za taj teroristički akt. Leutar je preminuo u Univerzitetskom kliničkom centru Sarajevo 28. ožujka, a istragu u ovom predmetu trenutačno vodi tužiteljstvo kantona Sarajevo. Leutar je ukopan na groblju Masline u Mostaru.